Prerasli ste postojeći računovodstveni sustav. Vaši podaci nalaze se na različitim mjestima, zbog čega imate nepotpune izvještaje. Tržište postaje sve zahtjevnije, ali vi nemate vremena za inovacije. Predstavljamo vam Business Central Flying Start, Microsoft ERP rješenje za učinkovito upravljanje poslovanjem malih i srednjih poduzeća, smješten u cloudu. Business Central Flying Start povezuje sve vaše poslovne procese u jedan sustav, bez troškova IT infrastrukture, uvijek na najnovijoj verziji, dostupan bilo kada i bilo gdje, uz pristupačne i unaprijed definirane pakete Finance, Trade i Manufacturing. Objedinite sve financijske podatke, optimizirajte zalihe i učinkovito upravljajte prodajom i nabavom. Usredotočite se na potrebe kupaca i ostvarite profitabilan rast. Podršku za vaš siguran leteći start čini tim B-Turna stručnjaka koji je pripremio detaljne upute i fokusirane treninge. Intuitivno sučelje uz poznati Office doživljaj osigurava lako učenje i brzu prilagodbu korištenju novog rješenja. Uz Business Central Flying Start steknite pregled nad cijelim poslovanjem, vodite svoje zaposlenike do optimalnih rezultata, ostanite produktivni, usmjereni na kupce i lancirajte svoje poslovanje u oblake. Detaljnije informacije pronađite na B-Turna službenoj stranici i zatražite besplatan demo već danas.